Europlus Plus Reward je interaktivni program za učenje engleskog jezika. Savršena kombinacija napredne računalne tehnologije i vrhunskog jezičnog tečaja ugledne nakladničke kuće Macmillan Heinemann LT iz Oxforda jamči savršenu učinkovitost procesa učenja. Cijeli tečaj Europlus Plus Reward ima 4 stupnja. Svaki je stupanj sadržan na 2 CD-a i pruža dovoljno jezičnog gradiva za 150 sati intenzivnog samostalnog učenja. Na početnoj stranici odabirete glavne mogućnosti programa. Lekciju koju želite obraditi potražite u pregledu tečaja. Jezično gradivo i kretanje po njemu sjajno su osmišljeni. Izravno umetanje znatno olakšava rad, pa se korisnik može usredotočiti na učenje jezika. Logičan raspored gradiva, poticajne vježbe i zadaci, te privlačno grafičko oblikovanje sadržaja omogućavaju izvanredno uspješno učenje. Vrijeme provedeno uz računalo bit će pravi užitak. Ovaj program nudi na desetke vrsta aktivnosti. Da bi se olakšalo učenje, sve su upute, gramatička objašnjenja i riječi prevedene na hrvatski. Napredni modul za prepoznavanje govora pomaže vam u učenju izgovora. Zadatke možete rješavati i glasom, a program cijelo vrijeme ocjenjuje vaš izgovor. Bogat i atraktivan videomaterijal otkriva vam najljepše dijelove Velike Britanije i brojne zanimljive ljude koji ondje žive. Video lekcijama se najbolje upoznajete s britanskom kulturom. Europlus Plus Reward nudi 3 pomoćna programa koja znatno olakšavaju učenje. Pregled gramatike sadrži i objašnjava cijelu englesku gramatiku. Glasovni zapis je alat kojim vježbate izgovor i intonaciju engleskih riječi i rečenica. Možete snimiti ono što govorite, pa na osnovi grafičkog prikaza raznih glasovnih parametara usporediti svoj izgovor s izgovorom izvornih engleskih govornika. Riječnik sadrži sve riječi iz sva 4 stupnja. Sve su riječi i pojmovi u riječniku prevedeni na hrvatski, a snimljen je i izgovor. Da bi učenje jezika bilo što uspješnije, program prati i ocjenjuje sve vaše odgovore. Na temelju postignutih rezultata savjetuje vam što trebate popraviti i upućuje vas na gradivo koje trebate ponoviti. Europlus Plus Reward dragocjen je kad se pripremate za putovanje u inozemstvo ili za polaganje ispita. Pretraživač vam omogućuje da učenje potpuno prilagodite svojim vlastitim potrebama i odaberete samo dijelove koji vam trebaju ili želite bolje naučiti. Suvremena je tehnologija nezamisliva bez naprednih dostignuća na području telekomunikacija. Europlus Plus Reward omogućava fascinantnu primjenu interneta u učenju stranoga jezika. Registriranim korisnicima tečaja dostupne su 4 vrste internetskih usluga. Novosti su internetski časopis usklađen s gradivom jezičnog tečaja. Donosi pregled mjesečnih zbivanja u kulturi, tehnologiji, sportu i politici. Priprema se u 4 verzije za 4 stupnja jezičnog znanja. U forumu se možete povezati s korisnicima tečaja iz cijeloga svijeta i raspravljati o raznovrsnim temama. Komunicirati možete pisanim ili govornim načinom. Učitelj vam omogućava komunikaciju s odabranim profesorima i školama engleskog jezika, kojima internetom možete poslati svoje radove da ih pregledaju i ocijene. Igre su najatraktivniji dio ponuđenih usluga. Na raspolaganju vam je 5 igara koje možete igrati s igračima iz cijeloga svijeta. Sami možete odrediti koje gradivo u toj igri želite provjeravati. Gradivo je primjereno jezičnom stupnju. Potapanje brodova, popularna igra koja se obično igra na papiru. Protivnikove brodove možete pogoditi i potopiti točnim odgovorima na postavljena pitanja. Penjanje je uzbudljiva igra u kojoj se igrači nastoje što prije popeti na vrh. Uspjeh ovisi o jezičnom znanju i točnim odgovorima. Virus je simulacija napada računalnih virusa. Igrači su virusi koji se točnim odgovorima na jezična pitanja probijaju do srca računala. Jedinstvena kombinacija napredne računalne tehnologije i atraktivno predstavljanje jezičnog gradiva pretvaraju učenje jezika u iznimno ugodan i izazovan proces. Zato je Europlus Plus Reward dobio brojna priznanja i ocjenu vrhunskog jezičnog tečaja. Ako vam je učenje engleskog jezika dosad zadavalo poteškoće ili želite obnoviti i utvrditi svoje znanje, Europlus Plus Reward najbolje je rješenje za vas. Europlus Plus Reward priprema vas za uspjeh.